Martine, tu smo. Krećemo u još jedno izdanje Fio Showa. Tako je. Svaki put drugačije, večeras malo u maskama, da vas potaknemo da ipak i dalje ostanemo odgovorni. Tako je. Nadamo se još malo da će se i to rješavati. Evo ga, ostanite negativni, u srcu pozitivni. U mislima. U mislima i perite ruke, nosite masku. I naravno držite razmak. Ono što je još vrlo bitno, a treba dodati je da je kod sebe u autu, u torbi, u žepu trebate imati jedno ovako sredstvo koje se zove Martine. Pa Septasol, naš ovako jedan oksigen sprej koji je u stvari antiseptik za kožu i sluznicu, o njemu ćete više čuti tokom emisije. A, evo ga, mogu samo reći da je to stvarno neophodan dio kućne apoteke za prvu pomoć i higijenu, pa mi ćemo našu kožu evo malo poubijati ove, eliminirati bakterije, mikroorganizme ako nečeg ima i napraviti nešto dobro za našu kožu samim tim. Tako je. To je jako bitno zbog toga što vrlo često plaćamo, uzimamo novac prljavi, idemo auto, van auta, idemo oko oči i ruku i zato treba zaista koristiti ove proizvode da nam budu uvijek pri ruci. No, mi smo tu da osim toga što vam svi naravno govore i bruje stalno i svi se nadamo da će to što prije završiti, da ćemo se kretati normalno kao i prije, disati punim plućima. Zato smo mi tu jer naša emisija je prvenstveno zabavnog karaktera, da vas zabavimo večeras na opet jedan drugačiji način i vjerujem da će vam se jako svidjeti. I ove nedjelje vas pozdravljamo, poštovani gledatelji. 15. je studeni, a ako imate ime Leopold, sretan vam imendan. Tako je, čestitamo. Iza nas su bili mnogi lijepi dani. Kada bi krenuli ovaj mjesec studeni, naravno da smo pohodili grobove najmilijih. Ali ono što moramo kazati je to da je Martin ove godine skromnije proslavio i svoj imendan. Nismo bili baš umorni, nije bilo naporno, bilo je u kućnoj atmosferi kao i sve ove godine. Tako je. Što dakle, se događalo? Ove godine nam je i Martinje zabeglo, ali u svojim kućama, u kletima, u srcu i duši i mi smo to uspjeli napraviti. Tako je. Bilo je lijepih rođendana i imendana, pa evo neka u osvrtu ovome bude i svim Martinama i Martinima još jedan put sretan imendan. A evo pismo nam je poslali naš Videk Roščak iz Farkaševca koji je također proslavio svoj rođendan. Veli da ih nije bilo puno, ali da će on pozvati kad se sve to razverja, da nas bude lijepo počastil u Samoboru. Videk, to je lijepo. Da. Čuvaj se i vidimo se. A evo jedan savjet ovoga tjedna za vas, jedna mudra izreka kaže: ugodite sebi jer svijetu sigurno nećete nikad. Ugodite sebi. Tako je. A s obzirom da je Martinje prošlo, nama je ostalo jedino da vam pročitamo jednu zakletvu pajdaša koja kaže: zaklinjem se u ovu čašu i u njoj vinsku kaplicu. Pri zdravoj pameti me zebrani pajdaši, a najviše pred čistim obrazom prepoštovanog starešine. Da bom službu koju ste mi dali vrši s punom savješću, bez prisustva žene, a po nalogu mojega nadređenoga. Vute ime nek mi bunat pomoći, žarka kaplica, kiselo zelje, masni odajek, žmahna gibanica i domaći drmeš. E ovo zadnje nam puno fali da u emisije. Točno, a baš i potvrda veli ovako. Dobro. Dok se vince toči i raženje okreće, pajdaša nikad ponestati neće. A kad se vino popije i ražen zahrđa, pajdaška su srca od kamena tvrđa. Nemojte to dopustiti. Tako je, slažem se u potpunosti. Lijepo je čuti ove Martinske, fali nam to baš yes. Ovako onako u punom jeku u restoranima i gdje god se to održavalo. Ali dobro, o tom potom, upravo iz tih mjera i svih razloga, evo i večera smo odlučili da ispoštujemo sve to, da ne ugrozimo nikoga. A i ne samo to, nego puno ljudi je nažalost po samoizolacijama, karantenama, pa je teško nekog uopće i dobiti da gostuje, barem trenutno, evo, nadamo se da neće predugo potrajati. Pa smo, evo, večeras nas dvoje sami, ali nismo nikad sami kad imamo tolike brojne vas, drage gledatelje, okay, i naše kamermane, našu režiju i svi ovdje koji radimo na ovom našem projektu i emisiji Fio Show. Zato smo večeras pripremili spotove, kao što vi znate već
iz iskustva mi to onako malo drugačije napravimo. Izaberemo nešto što rijetko možda čujete, što dugo niste čuli i da dotaknemo mnoge od vas gdje živite, vaše mjesto, vaš kraj i tako smo za večeras pripremili puno toga lijepog za razne krajeve Hrvatske, a i šire. A zašto krećemo iz Koprivnice? Kazat će nam cure iz centra kroz pjesmu Veseli smo kajkavci. Suncem brege zlati, tu gde moja mladost spi, tu je moja rodna gruda, tu živiju kajkavci. Tu je moja rodna gruda, tu živiju kajkavci. Žule oca mog, domovinu kak iz bajke, nek nam čuva dragi Bog. Domovinu kak iz bajke, nek nam čuva dragi Bog. A ovih dana smo boravili u Koprivnici i njezinoj okolici, pa smo ovoga naravno išli i na blagdanske dogovore u Medičarnu Špičko u Koprivnici, koja nam svake godine osigura krasne ovoga bombone, srčeka i sve ono što oni rade. Posebno imaju fine medenjake i ovoga pozdravljamo sve u Medičarni Špičko. Naravno i ovaj puta nam je domaćin bil naš Marija Varga, koji je rekao, Fio, nemaš ti iz Koprivnice, a da ne boš pojel ovoga buncek zelja. Pa tako je bilo, da. Hvala im lijepa. A onda smo, Martine, skočili i do jednog velikog mjesta koje se zove Reka, tako je, prije Koprivnice, gdje su nas tako lijepo gostili Milka i Riste Gočev. Pozdravljamo ih jako puno, familija Gočev. I naravno, bilo nam je ugodno družiti se, povodom znate čega, naravno. Naravno, i ono što nas je jako iznenadilo, da familija Gočev još uvijek ima u žepu karte za Lisinski, kao i točno, njihova prijateljica i kuma Nevenka Felak. Ne? Točno, i nju pozdravljamo. Tako je, a pozdravljamo i njihove drage rođake, Silviju i Željka Kanižavec iz Sigeca, koji su bili tamo i koji su ovoga im pomažili. Tako je. Pozdravimo ih sve i još jednom evo upućujemo
poruke da smo jako zadovoljni familiji Gočev. A kako Podravec popeva regionalne popevke, kazat će nam kroz pjesmu Ima li neko da mi kaže i Franjo Barić? Jedna krasna snimka sa Balkana. Naravno i večeras pozdravljamo sve naše gledatelje, Mreža televizije Zagreb, Mreža televizije Split, Diadora televizije Zadar i naravno Prigorska televizija online gdje god u svijetu nas gledate ili naravno ako nas pratite putem naše
Facebook stranice Fio Show, lajkajte nas na Facebooku, evo i na ekranu vidite, pronađite nas, družite se s nama, poruke vaše stižu iz tjedna u tjedan, iz nedjelje u nedjelju i večeras ćemo ih svakako čitati jer imat ćemo za to vremena ovako između spotova. Tako da eto, nastavljamo naše druženje do 23 sata, bit će to jako lijepo. A zašto je vino bolje od žene? Zašto? Vino uvijek bolje i lakše legne. U vinu možeš uživati puno duže. Vino nikada ne kasni. Vino nikada ne boli glava. Interesantno. Vino smiješ dijeliti i sa prijateljima. Vino se smiješ priuštiti i na javnom mjestu. Vino ne moraš prati da bi imalo dobar ukus. Za jednu noć možeš skinuti i više vina. Vino ne moraš izvoditi ni na večeru, a kamoli na piće. Vino nije ljubomorno ako naručiš neko drugo vino. Vino se neće rasplakati kad dođeš kući sa nekim drugim vinom. Ako promijeniš vino, ne moraš plaćati alimentaciju. Vino je podnošljivo čak i kad se pijeni. Uvijek sa sigurnošću može tvrditi kad otvaraš bocu vina da si bio prvi. Tvoje će vino uvijek strpljivo čekati dok ti lunjaš okolo. Zato živilo vinsko bure, vinska flaša, živio vinski hik što teče u grla naša. Pa u vinskom duhu još ovoga tjedna idemo se prisjetiti kada nije bilo ovih mjera, taman u ožujku prije ovih svih događanja, kada smo imali prepun studiju naših dragih Karlovčana, a Fio je tada zapjevao krasnu popevku Vino, vino, vino. Vino, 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 bello vino je dobro, jer bela je čistoća, srcu veseloća, zato braćo pimo belo vino. Bela je čistoća, srcu veseloća, zato braćo pimo. Žuto vino je dobro, žuto nam je zlato, naše srcu zraslo, zato braćo pimo žuto vino. Jer žuto nam je zlato, našem srcu zraslo, zato braćo pimo žuto vino. Vino, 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 crno vino je dobro. Črna je zemljica, kesla mi dečica, zato braćo pimo črno vino. Črna je zemljica, kesla mi dečica, zato braćo pimo črno vino. Žuto, belo, črno, žuto, belo, črno i črleno je dobro. Črlena je krca, junačkoga srca, zato braćo pimo i črleno. Vino, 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 sako vino je dobro. Ni za guske seno, ni za morce vino, zato braćo pimo alpameno. Ni za guske seno, ma ni za morce vino, zato braćo pimo Alfa.
Dragi gledatelji, prisjetimo se fenomenalnog proizvoda, antiseptik za kožu i sluznicu, Septasol Oxygen, potpuno prirodno sredstvo i neophodan dio kućne apoteke za prvu pomoć i higijenu, kao što vidite na ekranu. Djeluje antimikrobno na bakterije, viruse i gljivice, suzbija infekcije i upale, zaustavlja krvarenje, smanjuje boli, svrbež, znatno ubrzava zacjeljivanje rana, ne nadražuje, ne iritira, ne škodi, ne šteti. Imamo nekoliko, kao što vidite na ekranu, evo pokazat ćemo vam još jednom, pakiranja, dakle u gelu, u spreju, i ova tekućina za koju ću napomenuti da se može koristiti i u razrijeđenom stanju 1:10 za dezinfekciju dječjih ruku, dezinfekcije voće i povrća, a u koncentriranom obliku za dječje bočice, dude, igračke i slično, 99,9% djelotvornosti. Puno više o ovim proizvodima reći će vam uskoro naš magistar Igor Dragojević, koji je i proizvođač ovih krasnih proizvoda i stvari koje imamo. A ja ću vam jedan novitet pokazati za koji se možete također na broj besplatan raspitati 0800 266 266 i po vrlo povoljnoj promotivnoj cijeni nabaviti ovaj Jadransept, koji je u stvari kapi za nos sa kisikom. Ovim proizvodom iskoristite snagu mora za svoje zdravlje, kapanjem u nos, vlažite sluznicu nosa, čuli ste koliko je to važno u ove dane, ispirete i eliminirate alergene, prašinu pelud, mikroorganizme, viruse, bakterije, gljivice, pljesni, pomaže zacjeljivanju mikroranica u nosu i smiruje natečenu sluznicu nosa za djecu i odrasle. A sad pogledajmo magistra Dragojevića i za sve informacije, popuste na ove proizvode, javite se na 0800 266 266. Evo tu smo i još uvijek smo u tužnom sjećanju na ta Martinja koja nisu održana. Pa eto, kroz razne litanije, navode, barem u ovom prvom dijelu emisije ćemo vas podsjećati da će opet doći lijepa vremena. Definitivno. I da ćemo slaviti, a eto, i oni koji su bili sa nama u prošloj nedjelji, grad Dugo Selo, proslavili su svoj dan grada i blagdan Svetoga Martina. Čestitamo i pozdravljamo ih, naravno. Pa kaže jedna litanija od našeg doktora Hercega, direktora od Asaka: vino naše koje si ubači, flaši, vrću ili čaši, slijevaj se u grla naša. Prosvetli našu pamet kakva je da je. Neka dobri duh tvoj k nam dojde i nek na veke bude z nami dobra volja. Kako kuće, tak brtiji našoj, na brdu, vikendici, zabavama našim, putovanjima i večerama službenim. Oslobodi nas svega onoga kaj bi nas zavaditi moglo, sumnji, tračeva, korone i zlih jezika. Litrice naše svagdašnje priušti nam danas i ne otpele nas u trezno stanjenih dar, nego izbavi nas od njega, alme ljulja. Zdravo, mladi moštek, i rekli bi ti s Bogom, budi jak i moćen, pun dobrote i miline, budi blagoslovljen med ovim novim vinom, nemoj nam nikada usfaliti i uvijek je skrbi za nas žedne, sve do naše smrti, alme ljulja. Da. A evo, mi sad nemamo ovdje čaše, ali imat ćemo kasnije u našem kafiću, tam je prigodnije, a vi ako imate i ako smijete, malo možete povodom Martinja si nazdraviti i vi doma da se prisjetite tih lijepih običaja, jer Rajko Suhodolčan, kojeg pozdravljamo, i njegovu Barbaru i cijelu familiju, sa foringašima zapjevao je Zdignimo čaše! Pa zdignimo! Pajdaše, umo si nazdravili. Stignimo čaše i u zdravlje naše, umo si jednu popili. Živi nam zdravi, dobre volje bili,
naša stara navada, da nam ne zgine kaj je od starine s Hrvatskoga Zagorja. Da nam ne zgine kaj je od starine s Hrvatskoga Zagorja. A kao što sam i najavio, Facebook je naš uvijek aktivan, uvijek ste dobrodošli, pa evo nekoliko poruka vaših i pozdrava prema vama i prema vašim najbližima. Pozdrav i od tebi, Martinu i svima koji su prisutni. Katarina Wagner nam je poslala. Mm-hmm. Evo pozdrav Fiolićima iz Splita, šalje Jela Dlaka Burić, pozdrav Splitu. Iz Šibenika Dara Rogač, dobro nam došli, pozdravlja nas, evo također i vama pozdrav. Dobro večer najboljim voditeljima od Đurđice Ašmenice, hvala lijepa. Lijep pozdrav iz Grabovnice, od vaše stalne gledateljice Ankice Brezovec. Kad smo kod Grabovnice, iduće nedjelje ćemo evo službeno i najaviti otvorenje Sala Elenda. Pozdravljamo našeg dragog vjernog Zlatka prijatelja, evo nikad ga ne zaboravljamo. I brata našega, Zlatka Salaja. Iduće nedjelje ćemo se osvrnuti puno više i sa fotografijama na novi Sala Elend. Lijep pozdrav Fio, vama, Martinu i cijeloj ekipi Samobora, Biserka, Bošnjak. Pozdrav Samoboru. Dobro večer, lijep pozdrav iz Velike Kosnice. Ugodno vam druženje, Anica Jurić. Dakle, kaže Vesna Bičanić da se Martinje slavi cijelu godinu. Da. To je točno. Slažem se. Normalno. Pozdrav iz Dugog Sela, posebno voditeljima Ljiljanka Gazde Heferle. Evo, to je bilo prošle nedjelje kad smo imali goste iz Dugog Sela, cijelu emisiju. Koščević Robi, legende opet sa vama, pozdrav iz Ciriha, samo tako. Dobro večer, veli, ležim na kauču i gledam vašu veselu emisiju Fio Show Nada Dose, pa to je baš lijepo. Blažen Kasaj koji je tu sa nama, naravno, dobar večer, lijep pozdrav iz Stuttgarta, Ana Kronerbiter, iz Ivanić grada Biserka Čičak. I evo ja ću ovdje, ima puno poruka, ali kasnije ćemo se ovoga osvrnuti dalje, ima puno tu još Njemačke i ostalih gradova iz Hrvatske. Zašto? Zato jer sam tu baš stao na Ivanić gradu, a malo prije se spominjali Dugo Selo. Pa to su gradovi s kojima smo u biti započeli naš novi put kada smo radili to na terenu. A sada smo to prebacili u naš studio. Prošle nedjelje mogli ste vidjeti jednu cijelu emisiju posvećenu gradu Dugo Selo, koja je bila zbog ovih mjera malo drugačija. Inače je zamišljen taj projekat, kako će u budućnosti i biti, da ti vaši kudovi, tamboraši, stari zanati, kao što su ovdje tu i bili, obrtnici i ostalo, dođu u studio da uživo plešu, ali smo evo zbog korona mjera puštali sve priloge grada Dugog Sela i sa njima se tako dogovorili. To je bilo na kraju vrlo krasno i jako lijepa prezentacija jednog grada od skoro 3 sata u našoj emisiji. Pa neka ovaj prilog i ovaj mali džingl bude podstrek vama, poštovani načelnici i gradonačelnici, dođite nam u emisiju. Iskoristite ovu našu emisiju, show glazbenu koja čuva kulturnu baštinu, stare zanate i običaje i prezentirajte sebe, svoju gospodarstvo i sve ostalo, svoj grad ili općinu u skoro trosatnoj emisiji Fio Show koja je već dugo godina na terenu sa puno gledatelja. Prezentirajte vaš turizam, pozovite neka ljudi dođu iz Hrvatske i cijelog svijeta u vaš grad, vašu općinu, zašto bi to trebali, što ste napravili. Imamo otvorena vrata, pa evo pogledajte džingl iz prošle emisije, a vi se onda možete javiti za nešto slično da odradite u našoj emisiji. Tu a smo nakon džingla otkrićemo koji to grad najviše muči našega Mladena Grdovića i Mejaše, pa pogledajmo u njihovom spotu. Može. Razmišljajući o tome kako da u vrijeme korone prikažemo općine, gradove na onaj način kao što smo zamislili,
mi smo jednostavno njih pozvali kod sebe. Zato ostanite sa nama i ovo je jedan novi put, jedan novi oblik emisije Fio Show koji smo već dugo najavljivali, a od večeras krećemo. Nenade, dobar ti večer i dobro nam došli. Dobar večer. Dobar večer, gospodo Fiolići, hvala vam lijepo što ste nas pozvali u svoj studio. Hvala lijepo što ste nas ugostili i kao prvi grad selo, kao ljude koji drže do tradicije, kao grad koji raste, kao netko tko želi budućnost Hrvatske prikazati na sasvim drugčiji način. Pa evo, prvo, drago mi je ovo što ste spomenuli da dugo traje suradnja prvenstveno sa tvojim tatom. Da. Evo, ti si još bio jako mali kad smo to mi počeli, da. A evo sad se već lepo zrasli, tako vidimo. A evo i stara jela rastu iz godine u godinu i evo prošle godine upravo kad ste vi vodili i kad smo to isto tako prikazivali u Fio Show. Pripremili smo vam naša stara jela, znači koja su tradicija u Dugom Selu. Uh-huh. Evo tu je buncek sa dinstanim kiselim zeljem, restanim krumpirom. Dobro večer svim gledateljima, osobito našim dugoselcima i dugoselkama i svima drugima koje očekujemo kao posjetitelji u Dugom Selu. A sa Jadrankom Robić, višom savjetnicom u Odjelu za komunalne poslove, porazgovarat ćemo o ostalim manifestacijama koje tijekom godine se odvijaju u gradu Dugom Selu. Grad Dugo Selo je vrlo ugodan grad za život. Grad smo prijatelja djece. Jako sam ponosan kao i na kulturno-umjetničko društvo Preporod, tako i na glazbenu školu. Zašto? Jer oni prenose kulturu hrvatskog naroda, oni prenose kulturu djeci, prenose tradiciju generacijama. Tamburaški orkestar, naravno, u glazbenoj školi ima i ostalih instrumenata, ali najviše smo ponosni na tambure. Preporod je amatersko društvo, ali se usudim reći da smo zapravo i profesionalno društvo, jer vi svoj trud dajete tri puta tjedno na probama folklora i pjevnim probama. Idemo pogledati ovaj krasan koncert iz Lisinskog. Uživajte. Uvijek je gradonačelnik uz nas i svi ostali dugoselci. Tako smo dobili poticaj nek napravimo nešto dugoselsko. To je rezultat ova dugoselska torta. Laku noć! Laku noć uz prekrasan spot. Prvo uz šampanjac koji će nam gradonačelnik upravo evo otvoriti. Ali uz... Opa! Wow! Tak se puca! Živjeli nam svi zajedno i uživajte u krasnom snimku sa koncerta 110. obljetnice Kuda Preporod, gdje su sa preko 100, blizu 200 plesača nastupili na pozornici Vatroslava Lisinskog. Laka vam noć! Živjeli svi skupa! Gospodine Grdoviću, recite, koji je vaš najdraži grad? Najdraži grad? Sad ću vam reći. Prošao sam cijeli svijet, vidio sam sve. Reći ću vam ljudi, ča je najljepše. Najljepše mi u Konobi, radit sve što želim. Nazdraviti uzbevam, u tome se veselim. Zapivati s kapom starom, pivat na sav glas. Uz gitaru, mandoline, zabavljati vas. Najljepše mi u Konobi, radit sve što želim. Nazdraviti uzbevam, u tome se veselim. Po cijelemu svitu vidija sam sve. Lipeško je mala mista, vele gradove. A slušajte ljudi, to morate znat. Najdraži je meni grad, Vinograd. Po cijelemu svitu vidija sam sve. Lipeško je mala mista, vele gradove. A slušajte ljudi, to morate znat. Najdraži je meni grad, Vinograd. Prošao si cijeli svit i ljubio
žene sve. Reci nama, prijatelju, koje su najljepše. Najljepša je Dalmatinka, čak ti srce da. Još je ljepša ako ima. A ča? Vinograda dva. Po cijelemu svitu vidi ja sam sve. Lipeško je mala mista, vele gradove. A slušajte ljudi, to morate znat. Najdraži je meni grad, Vinograd. Po cijelemu svitu vidi ja sam sve. Lipeško je mala mista, vele gradove. A slušajte ljudi, to morate znat. Najdraži je meni grad, Vinograd. A slušajte ljudi, to morate znat. Najdraži je meni grad, Vinograd. Je, u zadnje vrijeme ljudi su čuda toga napisali o zdravlju. Pa evo kako si možete pomoći da znate od čega bolujete. Da. Samostalni zdravstveni pregled pod nazivom Piškiti pod drvo. Kaže ovako. Ako na mokraću idu mravi, imate šećernu bolest. Ako na mokraću idu muhe, imate upalu mehura. Ako mokrača brzo i slapi, imate previše soli u njoj. A ako smrdi na meso, puni ste kolesterola. Ako ste zaboravili skinuti gaće, imate Alzheimer. Ali ako niste stigli skinuti gaće, imate Parkinson. A ako ne osjećate mirise mokrače i svega toga, imate koronu. Ne daj Bože, ne daj Bože, daj pa šprice, Martin, odmah. Da, tam sam odnese sad. Dobro. Spremio sam. Već su ljudi naručili. Ide dalje. Ovi problemi muče i naše susjede u Deželi. U Sloveniji, evo, baš su me mnogi zvali, a posebno naša draga familija Burija. Pa ništa, ja sve Slovence pozdravljam sa popevkom od grupe Novi spomini i Mama Manka. Na to će cvičkati i budete vidljivi u pjesme. Naša mati vse ima pod kontrolo. Če imam roki, širšmo alkastrolo. Kuhinja je plac, kjer ona uživa. Za štedilnikom sem prava diva. Na vrtu me colato skače. Tam mi družbo delajo krastače. Zelenjava vsa je v veselje. Še posebej pa domače zelje. Najbolj pa srce mi zaigrate daj. Ko povabim te v svoj najlepši raj. Ko natočim vinca vse do vrha ti. Da srce se v hipu razjasni. Natočim cvička ti materinga i soda našga najbolj finga. In ko se ti zahoče cvička, natočim ti ga iz polička. Natočim cvička ti materinga, ker z njim se vedno najbolj žinga. In če v življenju piješ cviček, vesel boš kot spomladi tiček. Naše mame je kraljestvo. Žlahta mi zavida to posestvo. Kar v zemljo da vse ven pride. Pa tudi krt noben mi ne uide. Največkrat pa veseli se v gorci. Kjer vinograd pa se jo se škorci. Kar ostane gre pa v vinske sode. Da mi duša od veselja gode. Svoj najlepši raj. Ko
skočím vím, co se to vrchá ty. Dá srdci suchy půraz jasný. Natočím cvíčka ty materinka. Čím cvíčka ty materinka. Evo, malo po malo s ovog martinskog uvoda i krasnih tako popevki je. Skoknuli smo i do Slovenije, a sad se vraćamo opet s pjesmama u Hrvatsku, u razne krajeve ćemo posjetiti, čućete uskoro. Biće tu još i vaših poruka iz Hrvatske i svijeta. No, kao što spotovima želimo doći u vaše domove, u vaše gradove, mjesta i pozdraviti vas iz naše emisije i studija, tako smo večeras i malo ovako, evo ja sam u jednoj onak udobnoj odjeći, malo ležernije, da se što više s vama stopimo, a ti si u jednoj ovako... Pa ja sam htio Daša Turopolja donijeti, ovo je plemenita turopoljska nošnja, makar se ona nosi na ramenu, ali meni je ovako godnije i toplije. Pa došlo je zimsko vrijeme, malo smo se otopili, imamo isto ovako toplju vestu. A vi... To je takozvani menten. Da. A imaš i ovo, daj malo otvori da pokažemo ovaj krasan uzorak. Ovo je jedan lijepi uzorak. Srce za sve gledatelje. Koji je uradila moja draga prijateljica Katica Zlatec. Pozdravljamo ju. I preporučamo se možda za neke druge kreacije sa zlatovezom. Možda tebi i meni neka slična za emisiju, neku i tak prigodnu. Iz Minhena Martina Budor nas pozdravlja, Fio Martine, evo krasni pozdrav iz Minhena. Ivanka Zavrtnik također, Ankica Kranjec iz Daruvara na našem Facebooku. Siniša Kralj pitao je kada će biti kalendara. Što je ove godine s kalendarima? Evo ga, mi možemo ponosno kazati, ali prije neka je velim, musi Luka, ja sam malo kavice popil, tak sam si skuhal ovu finu kavicu. Onda ne misliš ovu noć spavati, tak rad? Ne žuri mi se, ali rekli smo da vinčeko pijemo birtije. Da, točno. Ovdje kavicu. To je dobro. A imaš ovu zgodnu šalicu, da? Ovu šalicu će imati i mnogi naši gledatelji. Ali kak, na koji način, trebaju biti sa nama iduće nedelje, kada ćemo to najaviti. Tako je. Čekaj, kalendari si rekao. Da, to sam te pitao. Dakle, kalendari su u pripremi. Ove godine ćemo na vrijeme ih napraviti. Lani smo malo kiksali, pa je bila podjela i koncem siječnja mjeseca. Ljudi su uvijek veseli da dobiju. Ali ove godine garantiramo da će podjela krenuti od 15. prosinca. Od 15. prosinca već u Tabarin stazama. Na kojim mjestima, u kojem gradu? Negdje neotvoreno svakako. Da, ali bit će neka tipizirana mjesta. Da. Kao što je naša familija Kuštu u Zaboku. Kao što su naši fanovi koji rade, naša Marijana u Karlovcu. Da. Ili naši u Koprivnici. A i nas dvojica ćemo biti na mnogim punktovima. Velika Gorica, naša i tak svuda. Kalendara će biti dovoljno. Evo još malo se borimo sa nekim sponzorima, jer o njima ovisi i količina kalendara. Naravno. A evo još jedna interesantna poruka. Pazi, naša emisija ide nedjeljom. Da. A znaš ti kaj je nedjeljak? Nedjeljak. To ti je trenutak kada nedjelja, a to će biti sad kroz par sati, nedjelja prestaje biti nedjelja jer već počinjemo osjećati simptome ponedjeljka. I on se zove tako. To je nedjelja, tako je. Ali s obzirom da će nam prva pjesma biti morska. Idemo do Zadra malo. Evo i 10 dalmatinskih zapovjedi. Dobro. Prva, čovjek se rodi umoran i živi da se odmori. Druga, ljubi postelju svoju ka samoga sebe. Treća, odmara se danju da noću može spavati. Četvrta, ne radi, rad ubija. Peta, kad vidiš nekoga da se odmara, pomozi mu. Šesta, ne čini danas ono što možeš sutra. Sedma, radi manje nego što možeš, a ono što možeš prebaci na drugoga. Osma, u ladu je spas, od odmaranja niko nije umro. Deveta, rad donosi bolest, ne umri mlad. I deseta, kad poželiš radit, sidni, pričekaj i vidići da će te proći. Ostani tu, klapa intrade.
fali nogu, ja volim ovaj kraj. Mendule stare, loze, stabla, maslina, beskrajno more, volim dušom svom. Ribara starog i težaka umorno, tu sam prohodao i reka prvu rič. Ovdje sam korijen pusti, tu ću zauvijek bit. Slobodno letit, ovdje sam svoj na svom. Nikad ti neću reći s Bogom dome moj. Ostajem tu, tu di sunce mi sija. Ja bit ću tu, tu je more mog sna. Tu ću ima svoj dom i sve dili za tobom. Ima svoj mir, uz tebe moja ljubavi. I kad je teško, i kad ne vidiš kraj, uvijek se nađe netko da ti ruku da. Ljubav je vječna, za tobom kraju moj. Nikad ti neću reći s Bogom, uvijek sam tvoj. Ostajem tu, tu di sunce mi sja. Ja bit ću tu, tu je more mog sna. Tu ću ima svoj dom i sve dili sa tobom. Tu ću ima svoj mir, uz tebe moja ljubavi. Ostajem tu, tu di sunce mi sja. Ja bit ću tu, tu je more mog sna. Tu ću ima svoj dom i sve bili sa tobom. Tu ću ima svoj mir, uz tebe moja ljubavi. Uz tebe moja ljubavi, uz tebe moja ljubavi. Pjevača kojega sada želim najaviti, uvijek me podsjeti na našega Damira Škrtića koji je radio krasnu emisiju ovoga u Karlovcu, Glazbeni putevi velikih zvijezda koje su ušle u neke godine. A familija Cetinski zaista je dugo, dugo, dugo godina uspješna. Pa prisjetimo se tate Mirka Cetinskoga i velikog hita O ludo srce moje. Između mene i tebe sad netko treći stoji, a ludo srce moje ne prestaje da voli. U moj se život mali toliko tuge slilo, sreće u mom životu samo je sa njom bilo. Just
za stare i nove boli. Večeras ja ću biti, o ludo srce moje, tako je moralo biti. U moj se život mali, toliko tuge slilo, sreće u mom životu samo je sa njom bilo. Godine, eto, i u Cetingrad nismo mogli ići da proslaviti ovoga veliki blagdan i na mnoga ta lijepa mjesta. A u našem srcu su nam i Slunj, i Rastoke, i Lađevac, i Cetingrad, i sva ona divna mjesta koja bi htjeli obići, ovoga, doći do naših prijatelja, gradonačelnika i načelnika i donijeti taj dašak ovoga, u domove naših gledatelja. Je. Ali jedan koji zasigurno svojim pjesmom opjevao svoj divan kraj je Slavko Sigurnjak, zaista donio je predivne pjesama, a ona koja nas svako jutro potakne da moramo zdravo živjeti i krenuti sa rakijicom, veli: mene zove Kruškovača i sjeća na prošle dane, nema raja bez mog kraja, bez korduna i korane. Uživajte. Još korana tiho teče i vijuga cesta bijela. Kad nisam u snovima otišao iz svog sela. Još korana tiho teče i vijuga cesta bijela. Nikad nisam u snovima otišao iz svog sela. Mene zove Kruškovača i sjeća na prošle dane. Nema raja bez svog kraja, bez korduna i korane. Mene zove Kruškovača i sjeća na prošle dane. Nema raja bez svog kraja, bez korduna i korane. Prijatelji, sestre, braća, a prva se ljubav često u sjećanje moje vraća. Ostadoše otac, majka, prijatelji, sestre, braća, a prva se ljubav često u sjećanje moje vraća. Mene zove Kruškovača i sjeća na prošle dane. Nema raja bez svog kraja, bez korduna i korane. Mene zove Kruškovača i sjeća na prošle dane.
nema raja bez svog kraja, bez Korduna i Korane. Zavičajna pjesma krene, kako ne bi zaplakao kad zabole uspomene. Kad se skupi društvo staro, zavičajna pjesma krene, kako ne bi zaplakao kad zabole uspomene. Kruškovača i sjeća na prošle dane. Nema raja bez svog kraja, bez Korduna i Korane. Mene zove Kruškovača i sjeća na prošle dane. Nema raja bez svog kraja, bez Korduna i Korane. Pa evo, bilo bi dobro da još nekoliko poruka iz ovog tjedna proteklog pročitamo, kad ste se već tako lijepo potrudili da na naš Facebook pošaljete. Dobro večer, pozdrav svima koji prate emisiju iz Mokrica Miholečkih. Stjepan Poljak, pozdrav. Dobro večer, pozdrav iz Planine Gornje od Darinke Horvat. Štefica Klasić iz Dugog Sela nas pozdravlja. Martin Petermanec, Martine, sve najbolje za imena koji je prošao. Marica Franković također. Božica Bingula, pozdrav familiji Bingula, Kumrovec Ivanka Splajt, zatim Rotterdam, Marica Kovačević Japarić, pozdrav Rotterdamu, lijep pozdrav od obitelji Vujec iz Zagreba, zatim Danijela Jagić Horvat nas pozdravlja iz Hanovera, pozdravljamo i mi sve koji nas tamo gledaju, Marinka Troha kaže da isto također nas prati, da ne može bez nas, to je jako lijepo. I Mišel Kvarantoto iz Rovinja. Pozdrav Rovinju. Evo, stvarno iz raznih dijelova Hrvatske i svijeta. To mi je jako, jako drago za čuti. A mi se evo tu u tu nakanu selimo malo i do Međimurja. S obzirom da je evo takva prilika kakva je, mnogi su se ovako u manjim okupljanjima družili po nekim možda obiteljskim i sličnim prijateljskim okupljanjima i kletima, pa ima jedna ovako amaterska je snimka, nemojte zamjeriti sad na kvaliteti, ali to nije uopće sad bitno u ovoj snimci, nego je bitno vidjeti tu dobru volju, to veselje i tu radost ovih krasnih Međimurca koji su otpjevali jedan miks međimurskih popevki, onako baš po domaći u kleti, s tolkim veseljem i osmehom, onako baš vjerujem da će vam donijeti radost u vaš dom. Idemo vidjeti međimurske popevke. Amen.
Uvijek se lijepo osjećamo u našem kafiću. Ugodno. Žao nam je što smo danas sami. Ali čuj, nije nam to loše da je malo nam potočimo. Ali ovoga, ostalo je još vina s drugog sela, evo od Mahača imamo. Kaj je ovo? I to prigodno, Sveti Martinus. Sveti Martinus. Nema ljepšega. A, da. Bomo si mi to malo popravili. Evo i prigodne čaše sa ovim grozdom. Živjeli piše baš onako u martinskom duhu još ovoga tjedna. Da. Daj da si malo nazdravimo. Evo, ipak pola emisije smo odradili na suho, ne? Na zdravlje svim našim dragim gledateljima, a onda i skupa s nami. Živjeli i vi sa nama malo. Fini Martinus. Martine, kada ide prijenos naše emisije nedjeljom, dobro, onda ide i preko interneta po cijelom svijetu. Tako, evo, pozdravljamo Krunu Kreka i Prigorsku TV koja nas prenosi online za cijeli svijet, ali naravno produkcija naša mreža televizije preko Facebook stranice Fio Showa i Facebook stranice mreža televizije. Također, ma gdje bili, ne morate imati neke sad tamo, ako niste u prilici, jednostavno dovoljno imati Facebook, kliknete ma gdje bili i gledate bilo gdje u svijetu putem Facebooka u finoj HD kvaliteti našu emisiju. Ono što nas je jako razveselilo sad unazad mjesec dana, a to je sve više poziva naših dragih gledatelja iz... Iz Australije, naših Hrvata i ljudi koji su tamo već dugo. A davnih godina si ti sa čestitarima kad ste bili u onim najjačim medijskim eksponirani u svemu. U stvari ste napravili jednu krasnu pjesmu koja je trebala ići na turneju, no završila je na festivalu, je li tako? Tako je. Pjesma se zove baš tako, Australijo. Australijo, suradnja Štefa Bunjevca i našeg dede Andrije i zaista jedna uspješnica koja će potaknuti mnoge ljude, ne samo u Australiji, nego bilo gdje u svijetu, da mogu biti, služiti novce bilo gdje, ali srce ostaje u Kroaciji. Tako je, evo, pa bilo bi najbolje, nema veze kad smo sami, ali imamo puno gledatelja da ti to svima nama i njima otpjevaš. Može. S obzirom da imamo ovaj krasan stage, da ga malo iskoristimo. Tako je. Sviću zore i gdje šumi plavo more, tamo je Kroacija, tamo se vraćam ja, a srce moje tamo gdje srebrne sviću zore i gdje šumi plavo more. Se vraćam ja. Vratit ću se jedne plave zore, tebi draga Kroacijo, da obiđe stare pute, da zagrlim drage ljude, da mi duša mira da, a srce moje tamo gdje srebro sviću zore i gdje šumi plavo more.
srce moje tamo, gdje srebrne sviću zore i gdje šumi plavo more. Tamo je Kroacija, tamo se vraćam ja. Čeka moja majka stara, povratku se mome nada, da me vidi i zagrli prije nego oči sklopi. Majko, vraćam ti se ja, a srce moje tamo, gdje srebrne sviću zore i gdje šumi plavo more. Tamo je Kroacija, tamo se vraćam ja, a srce moje tamo, gdje srebrne sviću zore i gdje šumi plavo more. Krasna pjesma, stvarno. Veliki pozdrav svima u Australiji. A evo, Ana Trsan nas gleda i pozdravlja iz Melbournea preko našeg Facebooka. Pozdrav Melbourneu. A evo, koliko je ova današnja tehnologija napredovala da se u sekundi preselimo porukom na drugi kraj svijeta. Dobar večer iz Sarnija, Ontario, Kanada. Mike, Mija, Lukiček nas pozdravlja. Jako lijepo. Srdačan pozdrav svima vama koji ste tako daleko, ali putem mreža televizije tako blizu. Tako vrijedi nakon ovakve dobre pjesme, dobre poruke, još malo začiniti to dobrim vinom. Zalijati grlo. A onda bi bilo u redu, Martine, da ti svoju pjesmu Kćeri, koja je velika uspješnica i hit pjesma na mnogim radiopostajama na prvom mjestu. I nikad dosta takvih poruka kao što je ova tvoja poruka u Kćeri. Pa idemo još jedan put čuti ovako uživo. Pa može, ne gledatelji uživaju, idem ja na mali stage. Dok se ne rodi tvoje dijete, nisi svjestan ti koliku ljubav možeš dati, koliko voljeti. I mi smo nekad djeca bili, radili gluposti, nismo bili niti svjesni roditeljske ljubavi. I sad se pitam zašto život brzo prolazi, nekada djeca, danas nebo, ljudi odrasli. Zato ti želim, mila kćeri, od sveg srca svog, neka te uvijek prati sreća i čuva dragi. Samo ja prisjetim prvog pogleda, dodira meke ruke tvoje prvog osmijeha.
suza se stvori, u mom oku sjećanja probudi. Na dane kad si bila dijete, a sad si žena ti. I sad se pita zašto život brzo prolazi. Nekada djeca, danas evo ljudi odrasli. Zato ti želi, mila kćeri, od sveg srca svog. Neka te kuje, brati sreća i čuva dragi moj. I sad se pita zašto život brzo prolazi. Nekada djeca, danas evo ljudi odrasli. Zato ti želi, mila kćeri, od sveg srca svog. Neka te uvijek prati sreća i čuva dragi moj. Neka te uvijek prati sreća i čuva dragi moj. E, koliko lijepih emocija i suza probudi ova tvoja pjesma, Martine, jer ovoga, u tom kratkom i brzom životu zaista nevjerovatno kako brzo kreće kad se dijete rodi pa sve do njezine udaje. Da, to je ta, u stvari, opis pjesme. Ta poruka, da. Poruka. Tako je, da. A u biti, cilj većine tih pjesama, ako ne i svih, je nekakva ta emocija uvijek da se ljudi prepoznaju iz nekog razloga. A onda se sjeti mnogih starih ljudi sa kojima sam pričali, radili intervjue tijekom ovih godina medijskog rada i na radiju i na televiziji. Pa uvijek pitam one ljude koji odu u mirovinu, 65 plus, ne? Da. Kakva je vaša, rekao, predigra prije seksa i to, ali kakvi? I onda sam dobil razne odgovore, a jedan me posebno privukao, veli mi se pol vure prije seksa mažemo kremom za reum. Ali, daj Bog zdravlje, jeli da. Živjeli, da. A ima i ona kad je baš u tim godinama koje si spomenul, penzionerskim, pital muž ženu, ženo, biraj seks ili te vodim na odmor. Sad su mirovini imaju vremena i tako, a veli žena, ha može rađe seks jer na odmor idemo svake godine. Joj, pa najmi sol na rano pitati. Da. Ali jedna pjesma koju smo rekli da bi trebali u svakoj emisiji puštati. I svaki radio da krene ujutro sa njom. Da, točno. Sve što dobro nosiš u sebi. Takva poruka. Iva Plivalić, Laci i ekipa. Uživajte. Ton ide. Kad bi znao što mi život nosi, da li bi bolji čovjek bio ja? Da li bi sve što imam dao, ili bi za se sačuvao? Hej, kad bi znao. Oni pjesmu zapjevaju. Sve što dobro nosiš u sebi, ti ljudima drugim pokloni. Nek imaju oni što nemaju, nek i oni pjesmu zapjevaju. Thank you.
al sudbinu nikom sazno nije, iako je svima pisana. Zato svakom dobar budi, nisi sudac pa ne sudi, ej, nek te pamte ljudi. Ej, nek te pamte ljudi. Sve što dobro nosiš u sebi, ti ljudima drugim pokloni. Nek imaju oni što nemaju, nek i oni pjesmu zapjevaju. Sve što dobro nosiš u sebi, ti ljudima drugim pokloni. Nek imaju oni što nemaju, nek i oni pjesmu zapjevaju. Imaju oni što nemaju, neki oni pjesmu zapjevaju. Nek imaju oni što nemaju, neki oni pjesmu zapjevaju. A jedan veliki region, poštovani gledatelji, koji nas okružuje, je naše lepo i krasno Prigorje. Tako je. Zaista mogli bi o Prigorju puno, puno toga pričati i bit će prilike i vremena, ali sve je to objedinio u svojoj pjesmi naš veliki Prigorec Slavek Pavlović. Točno. A naš Štef Zebec, naš legendarni snimatelj, je to pretočio u spot i zajedno, evo, legendarne pjesme koja nije narodna, to je autorska pjesma Slaveka Pavlovića. Prigorske sem, gore list. Uživajte, stvarno krasna pjesma. Prigorske sem gore list, Prigorju sem rođen ja. Tu je moje selo, na veke veselo, Prigorske sem gore list. Tu je moje selo, na veke veselo, Prigorske sem gore list. Se čuju pjesmice, popevaju deklice, i dečki skup zima, vesela družina, Prigorske sem gore list. I dečki skup zima, vesela družina, Prigorske sem gore list. Najlepše popevaju kada grozdje bereju, veseli sme mladi, popeva me radi, Prigorske sem gore list. Veseli sme mladi, popeva me radi, Prigorske sem gore list. Thank you.
takvi ti je cijeli kraj. To je pravi mali raj. Tu se vince toči, pije cijele noći, prigorske se more list. Tu se vince toči, pije cijele noći, prigorske se more list. Pa eto, uvijek vam volimo skrenuti pažnju na ove fenomenalne proizvode koje mnogi od vas naručuju stalno i dalje, jer ste oduševljeni. Ja ću se osvrnuti, vidjet ćete na ekranu ovaj paket na koji imate popustak, naručite zajedno od 20%. A prvo ću vam reći za ovu manju bočicu, to su morske kapi koje vam čak traju 3 mjeseca jedna bočica. Potpuno prirodno sredstvo za detoksikaciju i jačanje imuniteta, detoksikaciju od organskih toksina i dekontaminaciju od mikroba kao što su bakterije, virusi, gljivice, mikroplazme i slično. Poboljšavaju učinkovitost imunološkog sustava. Vrlo uspješno, 99,99% dokazano testiranje za Escherichia coli, Candida albicans, albicans i mnoge druge bakterije i gljivice. Iskustva korisnika pokazala su da je veliki broj brzo i učinkovito riješio probleme vezane uz prehladu, upalu grla, gripe, čir na želucu, infekcije urogenitalnog trakta, blago povišenu temperaturu, stalno prisutan umor, slabost i lošu krvnu sliku. Dakle, 3 mjeseca je ova bočica, a ako ju naručite zajedno u paketu sa mineralima i zajedno ih pijete, stvarno ćete napraviti veliku stvar za svoj organizam, jer ova veća bočica su morski minerali koje vam traju do 40 dana, eliksir zdravlja i mladosti, sinergija djelovanja 50 morskih minerala i vitamina B kompleks, C, D i E. Isto tako, koristeći se iskustvom iz prirode i eksperimentima, dokazano je da kod muškaraca i žena jako dobro djeluje na srce, živce, neurone, nadbubrežne žlijezde, mišiće, kosti, hrskavice, zube, oči, a najviše u 100%-tnom omjeru na metabolizam i na antioksidans u stanicama te regeneraciju stanica. Dakle, naručite na besplatan broj 0800-266-266 ove proizvode koje je proizveo magistar Dragojević, a on će vam još malo detaljnije o njima reći. I imat ćete cijelo vrijeme broj na ekranu kao i popust koji možete ostvariti ako se javite za ove fenomenalne proizvode. A uvijek smo ponosni na one koji su svojim likom i dijelom pomogli da uredimo ovaj naš lijepi studio. Pa tako i na našu Zdravku iz Odre Zagrebačke koja nam je sašila ove divne zavise, a nju možete naći uvijek u Odri Zagrebačkoj preko puta crkve. Zdravka Pisačić zaista radi vrhunske stvari sa svojom iglom i mašinom. Moramo se uvijek sjetiti našega velikog umjetnika, gospodina Postružina, Zdravka iz Luke, koji nas je obradovao toliko puta i zaista njegove slike, njegovi portreti, krase, eto vidite naš uređeni studio. Naravno da su tu i naši dragi prijatelji koji nam pomažu, Bistro Babriga, Zeprofil, Vina Balon iz Slovenije, naša galerija, naša tri užitka, a naravno tu je i naš Branko Micak i njegovi proizvodi iz Starog Grada kod Koprivnice, ali na ono što smo najponosniji je naš gospodin Jamnić iz Lepoglave koji je zaista uradio nešto čudovito što se rijetko može naći. Naravno, tu ćemo dodati još i familiju Kušt iz Zaboka i mnoge naše prijatelje koji će se uključiti u naše produkte koje ćemo raditi, a prije svega tu je i naša novogodišnja emisija, pa pozivamo sve vas da se uključite. Naravno, ovdje za stolom kod Martina moram reći i to da ništa nema bez prijatelja, a bez onih koji si s nami voliju popiti, pojesti, zapivati, zaplesati, nikako ne moramo biti. Zato ih sve pozdravljamo i nazdravljamo im. Živjeli svi skupa u Inama. A ono kaj moramo reći, Martine,
kaj nas jako veseli, a to je ispred nas. Tako je. Jedan rođendan koji nas spaja sve skupa. Točno. A to je utorak 17.11. Tako je, rođendan je evo moje mami Davorki, kojoj želim sve najbolje za njezin rođendan. Da bude živa i zdrava, 105 pa opet, da se što više veselimo, družimo, smijemo i da budemo zdravi, a onda ćemo sve drugo lako. Mama, sve najbolje. Žabice, sve ti najbolje od srca želimo i zdravlja najviše, a ljubavi je i na pretek. Marko Vukes i njegova supruga Nevena otpjevali su jednu pjesmu. Jedno drugo imamo. Jedno drugo imamo. Sam te tražio, godinama nadao se tebi ljubavi, da mi budeš zvijezda vodilja. Dugo sam te čekala pod ovim nebom, sama moj jedini, da se pored tebe probudim. Kada dođu nevolje, od svega lošeg čuvaj me. Budi moja luka sigurna. Jedno drugo imamo, što nam više treba sad. Sve je lakše kad smo zajedno, ljubav je naša snaga. Jedno drugo ljubimo, čuvam te na dlanu svom. Vjeruj da sam samo tvoj, sve do posljednjeg daha. Sada znam da moje srce osvajaš, ti si moja sudbina. S tobom želim biti do kraja. Konačno je svanuo dan da te kraj sebe ugledam. Što god poželiš, na sve ću ja pristati. Kada dođu oluje, od svega lošeg čuvaj me. Budi moja luka sigurna. Jedno drugo imamo, što nam više treba sad. Sve je lakše kad smo zajedno, naša snaga. Jedno drugo ljubimo, čuvam te na dlanu svom. Vjeruj da sam samo tvoj, sve do posljednjeg daha. Jedno drugo imamo, što nam više treba sad. Sve je lakše kad smo zajedno, naša snaga. Jedno drugo ljubimo, čuvam te na dlanu svom. Vjeruj da sam samo tvoj, sve do posljednjeg daha. I eto, vjerovali ili ne, kao što smo već spomenuli, na pola smo ovoga mjeseca studenoga, znači pri kraju godine u stvari. I ove godine koja je izuzetno u stvari čudna, u najmanju ruku čudna. I nadamo se svi da će
to brzo proći kao što i bude jer je blizu kraj ove godine i da će iduća godina biti ipak puno, puno bolje. Izgleda da ove brojke koje su poklopile 2-0-2-0 se nisu baš dobro poklopile i da će ova jedinica donijeti puno ljepših stvari. A mi se nadamo, iskreno, 99,99% da ćemo uspjeti snimiti ono što smo planirali, a to je jedan izuzetan novogodišnji program, a to posebno iz razloga jer je sve u biti odgođeno. Znači, manje više će svi biti eventualno na nekim privatnim druženjima, manje više doma, kao i mi sami. I želimo vam pružiti jedan nevjerojatan program koji će biti prepun glazbe dok se družite, da jednostavno uživate u našem programu, da nadmašimo ono nevjerojatnu veliku gledanost od prošle godine. I iskreno vjerujemo da ćemo to postići jer one goste koje bi trebali dobiti, a nećemo ih otkrivati, prikovat će vas uz male ekrane u toj novogodišnjoj noći, da stvarno uz tu pozitivu, uz tu pozitivnu vibru, uz tu fenomenalnu glazbu i izvođače i Fio Show zaboravite što prije na sve loše trenutke iz ove 2020. godine. A dok još nismo znali da će biti takva teška godina, itekako smo ju lijepo dočekali i proslavili u našem prvom novogodišnjem programu na Mreža televiziji. Pa evo, idemo se u biti prisjetiti jednog trenutka i baš sa dobrom porukom iz pjesme Za dobra stara vremena, kada nam je u goste stigao naš prepun studio na Kitchen Fenomenalan, gdje smo se veselili, plesali i zabavljali uz našeg gosta, dobro svima znanog Vladimira Kočića Zeca, i jedan svevremenski hit Za dobra stara vremena. I nadam se da će i ova nova godina biti kao i ona 2019. kada smo se bez ograničenja družili, grlili, rukovali, veselili, pjevali i sve što smo htjeli. Onda Za dobra stara vremena i da novogodišnji program pogleda nekoliko miliona gledatelja. Točno. Živjeli! Živjeli! Ja sam te čekao na kraju priče, kada si rekla mi nećemo više, odmahnuh rukom, ma što me se tiče, a ne bi ni Bogu priznao tada. Kao
A puno je tih mudrih izreka, evo kad naiđem na njih uvijek si ih spremim pa volim to ovako u emisiji pročitati da doprije do nekog kao što je možda to i do mene da ovoga razmislite o nekakvim mudrim izrekama, porukama života. Pa jedan gospodin rekao je vrlo interesantno ovako: život je kao olovka, svakog dana je sve kraći, potrudite se da nešto lijepo nacrtate dok ga još ima. Stvarno krasna poruka. Je. Ja se slažem, a u plejadi suradnje na našoj glazbenoj sceni jedna suradnja je privukla našu pažnju, a to su Fralje. De Fralje. De Fralje i Željko Bebek i Žuta ruža. Predivna pjesma, uživajte. Vjetri hladni s Dunava, miru, miru, zalud je, jer nas ona ne čuje, kog je sada opila žuta ruža s Dunava. Zoru prespavati neću, neću dragu prešaliti neću, samo da još jednom čujem ja tamburaše z Dunava. Sada opila žuta ruža s Dunava. Neću, neću zoru prespavati, neću, neću dragu prešaliti, neću, samo da još jednom naravno, tu su i još uvijek vaše Facebook poruke, pa evo, pozdravlja na sve u studiju iz Gornje Stubice Anita Japec. Evo, malo zakašnjela poruka, ona inače imala tu i čestitke za imendan sinu Karlu i suprugu Darku, rođendan koji su već prošli prije, ali evo, nikad nije kasno za dobre želje i čestitke. Pozdravljamo familiju Japec i pridružujemo se zakašnjelim čestitkama. Pozdrav iz Clevelanda, Ohio, Ana Ankica Mihalić, pozdrav Ohio i svima koji nas tamo gledate. Zatim Ivanka Milin iz Hamburga nas gleda i pozdravlja. Đurđa Šoper nas pozdravlja također. Zvonko Samarin, pozdrav svima iz Hrašća, ali kod Jastrebarskog.
Kaj Hrašće ima kod Jastrebarskog? Uh-huh. Pa to nisam znao, a tako je blizu. Sram me bilo. Pozdrav voditeljima Iveku i Martinu Veli Zvonko. Iz Dugog Sela Jasna Klara Tomić. Biser Kalabaš, Biba Špišić. Lijep pozdrav iz Rijeke od Nade Dose. Ivan Banić, puno lijepih pozdrava tebi, imenjače kao i Martinu. Kao i uvijek pucate sa najvećim kalibrom zabave. Stvarno, ovo je lijepa poruka. Super ste, puno lijepih pozdrava od moje malenkosti iz Bjelovara, Ivan Banić. Stvarno, hvala puno na ovim lijepim riječima. Pozdrav svim mojim prijateljima u Hrvatskoj Zagorje, Anita Bucarević. Pozdrav iz Dubravca, Danijela Hum. Nada David Fogadić, pozdravlja Nevenka Majdanžić, Ružica Oršić, također Katarina Dardelić iz Slavonije, pozdrav Slavoniji. Dragutin Kralj iz Varaždina nas pozdravlja. Lijep pozdrav iz malog mjesta Domaji, Slavica Valent. Nikola Prepolec nas pozdravlja, Dara Rogač, Anica Guvo iz Sinja, Biserka Bošnjak također. Anita Bucarević, možda sam već čak i spomenuo, Adelina Jug iz Pule, koja nam je bila čak i gošća u studiju, čak iz Pule nas je došla posjetiti ovdje da bude naša gošća u publici. Nadam se da ćete mnogi od vas moći biti sudionici naše emisije, doći se zabaviti, zaplesati, čuti dobru glazbu i kad bude to sve ponovo moguće, drago će nam biti da vas ugostimo. A isto u prošlogodišnjem, novogodišnjem programu gost nam je bio naš dragi prijatelj Branko Greblički-Ventek. Da, da. A on ima krasne pjesme i spotove, pa smo za večeras odabrali jednu koju dugo niste čuli. Vjerujem da ćete uživati i da će vas vratiti u dane mladosti. Ona se zove Randevu mladosti. Randevu mladosti. Prolazi sve i mladost nam, zar ne? Drage su spomene na nju sve. Tek jučer tu bila je, već prošlost je odnese. Često u mislima smo našim s njom. Tak daj se zmisli, stari moj pajdaš. S cugom smo išli v Zagreb i nazaj. Za put se popevali, spletenke cugali, da sreći nikad ne bi došel kraj. Mladosti, mladosti, kam hitro ideš ti, življenju spomen si na lepe dni. Dal bio stari man, sad tebe ima rad, kad sve baš prolazi, ti ostani. A ono
ono što je također proizveo magistar Dragojević i dobio u svijetu brojne nagrade, proizvod je testiran i dokazano je da pojačava snagu srčanog mišića, smanjuje hipertenziju, pojačava snagu organizma od 40 do 60%, smanjuje umor i kronični umor, a pozitivno djeluje na srce, krv, krvne žile oko srca, povećava elastičnost krvnih žila oko srca, smanjuje mogućnost taloženja masnoća, poboljšava rad srca i cirkulaciju te regulira krvni tlak, bio on visok ili niski, pomaže oporavak nakon infarkta i ima dvije strane. Prednja strana koju vidite je zaštita od štetnih zračenja, a unutarnja strana je upravo spomenuta stimulacija srca i žila. Proizvod je dakle testiran i nagrađivan i stvarno definitivno funkcionira. Mnogi ga koriste i nitko nije imao prigovora jer to je stvarno provjereni kvalitetan proizvod iza kojeg stoji magistar Dragojević i njegova firma Idra. Možete ga naručiti uz krasan popust od 30% na 0800-266-266. U njemu ćete uskoro čuti puno više u video najavi magistra Dragojevića, a ja ću vas samo podsjetiti na jedan proizvod koji ste imali prilike kod nas već vidjeti. To je zaštita za mobitel protiv štetnih zračenja koja do 96% radi svoju funkciju odbijanja zračenja i na mojem mobitelu se nalazi, dakle biogenerator u malom, ali definitivno namijenjen samo za štetna zračenja na mobilnim telefonima koja su vam uvijek, nažalost, na glavi, na uhu i rade probleme oko toga. Za sve i detalje oko toga raspitajte se na besplatan broj telefona 0800-266-266 i on je na popustu od 20%. Pogledajte gospodina magistra Dragojevića, a javite se na besplatan broj. I evo, poštovani gledatelji, u ovoj zadnjoj dekadi emisije, da vidimo koji su to imendani i blagdani u idućem tjednu. U ponedjeljak je Biserka, utorak je Viktorija, ali u srijedu, 18. studenog, je dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata Vukovara i Škabrnje. Vratit ćemo se na taj datum. U četvrtak je Karolina Jakov, u petak je dan borbe protiv raka, a u subotu je Gospa ozdravlja. Novi blagdan, pijetet žrtvama Vukovara, Škabrnje i svih onih mjesta gdje leže mnogi za čija imena i grobove još ne znamo. Palimo svijeću u našoj emisiji i najavljujemo zaista prekrasne melodije koje su vezane uz Vukovar. Krećemo sa Dunavskim tamburašima i pjesma 18. studeni. Za Vukovar. Se i ko sjeća to 18. studeno, pamtite li da je tak gonio moj grad, da li i vas ko mene duša zaboli kad dođe dan 18. studeni. Prijatelju, dođi, dođi u moj grad, da nas bude više, da ne budem sam. Prijatelju, dođi, pa se pomoli za naše ratnike, svijeću zapali. Kada vidim da ste tu, suza mi zaiskri, zaboravili niste znam, 18. studeni.
jer sa vama lakše je odnijeti dane te. Prijatelju neznani, od srca hvala ti. Prijatelju dođi, dođi u moj grad, da nas bude više, da ne budem sam. Prijatelju dođi, pa se pomoli za naše ratnike, svijeću zapali. Za naše ratnike, svijeću zapali. A mi bi rekli svima njima pokoj vječni, daruj im Gospodine i svjetlost vječna svjetla im. A najbolji hrvatski tamburaši otpjevali smo pismo Vukovaru. Ranjeni grade, reci mi gdje smo, kako smo došli na ovo mjesto. Opet se dijelimo, zar stvarno jesmo, sjever i jug, lijevo ili desno. Ranjeni grade, odlaze djeca, mnogi se nikad vratiti neće. Ovdje daleko čujem djeca, Slavonija moja, a kako tek tebe peče. Vukovaru mislim na tebe, dolazio nisam dugo već, a iskreno kad pogledam u sebe, malo dobrog imam ti za reč. Sanjam jedan san, sve bih dao da svane taj dan, da još jednom kao onda zajedno svi na istu stranu stanemo. Ranjeni grade, godine bježe, rane su zarasle, al sve je teže. Neki me čudan nemir budi, sjetim se njih, planina od ljudi. Ranjeni grad, pitam se nekad, što bi nam oni danas rekli? Da li bi zbog nas opet ostali tamo, ili bi grade šutili samo. Vukovaru mislim na tebe, dolazio nisam dugo već, a iskreno kad pogledam u sebe, malo dobrog imam ti za reč. Sanjam jedan san, sve bi dao da svane taj dan, da još jednom kao onda zajedno svi na istu stranu stanemo. Da još jednom kao onda zajedno
tu stranu stanemo. Evo i dalje u našem studiju uz ovu svijeću u bojama hrvatske zastave. Sjećamo se Vukovara koji je sada dobio i naravno taj dan 18. kao praznik u našoj Hrvatskoj, što svakako zaslužuje. I sjećamo se i dalje kroz pjesmu, a slijedi nam jedna pjesma Klape Sveti Juraj, Oči u oči. Koji gubitak u životu je težak. Ali kad u ratu dijete izgubi oca, onda je to
najteže. Ako vam moja ljubav i misli u tuzi mogu pomoći u ovom danu 18. studenog, kada smo mislimo na Vukovar, Škabrnju i sva ostala mjesta, mogu vam reći, s vama smo. A tako lijepo su to slavonske lole opjevale u pjesmi Otac. Jesen bila, sve rodilo one godine. Još sam bio sasvim mali, ali sjećam se da su došli neki ljudi, nisam shvatio. Kad su rekli da se otac nije vratio, lagali mi da će doći, doći za dan dva, al ga nema, ne vraća se, a ja čekam ga. Upamtite, sve preživi duša slavonska, sve preživi, ali nikad ne zaboravlja. Kažu pusti, vratit će im za sve grijehe Bog. Recite mi, ko će meni to vratit oca moj. Svake večeri da ga nose na krilima bijeli anđeli, a meni se smiju kada kažem da ga ja ranim jutrom čujem kako vrata otvara. Ako Bog da, na godinu spremam svatove, ma što rekli, čekat ću ga na sred avlije. Upamtite, sve preživi duša slavonska, se preživi, ali nikad ne zaboravlja. Kažu pusti, vratit će im za sve grijehe Bog. Recite mi, recite mi, ko će meni to vratit oca moj, ko će meni to vratit oca moj. Pjesma po pjesma, stih po stih i došli smo do samoga kraja još jednog izdanja emisije Fio Show. Evo, vjerujem da ste uživali večeras svako na svoj način. Dodirnuli smo mnoge kuteve zemlje i puno šire.
Puno vas pozdravili preko naše Facebook stranice, šaljite i dalje vaše poruke. Najavili smo da planiramo napraviti jedan nevjerojatan doček ako milionski. To uspijemo, ako to uspijemo u ovim mjerama. I vjerujem da ste opet uživali u odabiru spotova. Možete i vi možda dati neki prijedlog, ako to nije nešto što je svakodnevno, ako je nešto drugačije, razmotrit ćemo možda. Dobra ideja. Možda ga i pustimo, javite se na našu Facebook stranicu i pišite općenito koga želite pozdraviti, možda nekome čestitati nešto, pa se možda i netko iznenadi ako mu javno to i evo, obznanimo. Pogledajte naš Facebook, našu stranicu, jer za iduću emisiju još imate vremena poslati svoje srce izrađeno od nečega. Pogledajte kako to izgleda na našoj stranici. Na stranici u stvari tvoje. Na mojem Facebooku. I ovoga srca ćemo pokazati u idućoj emisiji. Tako je, evo, bit će malo i tih fotografija i vjerujem da će vam se svidjeti i taj dio druženja. Srca koja su do sada pristigla, bila su od palačinki, od lišća, od bombona, od kestena, od mandarina, od svega. Dakle, budite kreativni. Budite kreativni. Možda i vaše srce završi na malim ekranima. Pa eto, čisto malo kao jedan poticaj, kao druženje u ovim zimskim danima. Gledaju svi. Gledajte i vi. Jer život. Nema reprizu. Zato volite nekog. I neko će voljeti vas. Martin Fiolić. I Ivan Fiolić Fio bili su sa vama večeras i kao što smo i rekli, krenuli smo od Martinja sa prigodnim pjesmama, onda smo prošli malo raznim krajevima Hrvatske i na kraju došli do Vukovara i Škabrnje, dan sjećanja na naš domovinski rat i te dane, gdje smo cijeli taj šesti dio posvetili tome, tako ćemo u stvari i završiti. A Hrvatski Band Aid najavit će i ono što će ove godine biti samo u vašim i našim domovima i srcima, a to je advent. Pogledajmo kako je to u Vukovarskom adventu. Laka noć. Laku noć. Adventskih dana bojim se, tog grada tad sjetim se. Mitnice, sajmišta i bolnice, slike krvi i rata, grozim se. Stisnuta puška u rukama, još uvijek grčtaj steže me. Tvoj zadnji izdah na rukama i obećanje dato veže me. Neću te zaboravit, dragi moj, živiš dok živi sjećanje. Za tebe sad je ovaj boj i za sve mrtve sjećanje. Za ljude imam mjesta tu, dajem svim dušu slavonsku. Počinak dušama smjernim, mir dobrim i vjernim. Godine i dani prolaze, bez tebe hladni dolaze. Studen se u me uvlači, kada se nebo zamrači. Stisnuta puška u rukama, još uvijek grčtaj steže me. Tvoj zadnji izdah na rukama i obećanje dato veže me. I gradu i tebi, dragi moj, ostaju noći samotne i misli o prošlosti strahotne. Unatoč želim život svoj bez mržnje, budućnosti strahotne. Živi sjećanje, za
želim život svoj bez mržnje, budućnosti strahotne.